jedna baba se napila pa je rekla ta timo, ta tamo, sad tamo, sad ovamo, jel? Ta timo, ta tamo. Evo, ne pliva maraton, ali zato moje dvije kćeri, Dona i Vita, plivaju. Ja sam u pratnji ove godine. Prvi put idem u obratnom smjeru. Dobro, evo, probajte da znamo za buduće kako će biti. Molija mi broder napusti ovdje rivu. Evo, danas je 5.8. a zna se da smo mi plivači 5.8. tu u Zadru. Utrka će biti dobra, očekuje fair borbu i da najbolji pobjedi. Iz daljinskog kluba Poreć, došao sam tu na Zadar preko kontra maraton. Maraton je super, more je bilo mrvić valovito, ali osim toga sve je bilo super. Pozdrav svima, moje ime je Mateja Sumajstorčić i plivam za PK Poreć. Evo, kao i svake godine, ovaj maraton je odlična organizacija, odlična ekipa, ali ove godine kontra. Nije više, sad smo plivali iz Zadra prema Preku i sada malo uživancija i sve to. Kad smo u klubu razmišljali da taj maraton krene iz Zadra u Preko, bili smo u nekim dilemama koje su sad razbijene. Zašto? Zato što imamo novi rekord staze, zato što je Preko nas primilo jako toplo i mislim da bi trebalo razmišljati i jednu godinu vamo i drugu godinu tamo. Tatimo, tatamo. Inače, ambijent je odličan, svi su raspoloženi nakon jučerašnjeg jakog juga, more je mirno, što je doprinijelo dobrim rezultatima. Ja sam Adriana Knežnić, imam 11 godina i sad sam otplivala maraton, bilo je baš dobro i zanimljivo, baš obožavam ovo. Godine nova želja. Želje do želje, a stvarno. Žao mi je. We are from Italy. Hello. And we participate with the Captive Peace Parade. Fantastic race. We enjoy too much here. Beautiful place, beautiful water and beautiful people. Što stariji, to bolje. Svake godine brže plivam i dobro je. Ako tako nastavim i dalje, bit će dobro. Bravo.
davne 1976. godine se isto plivao maraton, tada prvi put, a danas vidimo i drugi put sa startom u Zadru, a ciljem u Preku. Kažem, bili smo puno mlađi, brži, voljeli smo vodene sportove, nastojali smo, već kad smo skočili u more, što prije doći do cilja i iznenaditi svoje roditelje kojima čak u ono vrijeme nisu smjeli ni reći da idemo plivati. Jer roditelji su se uvijek bojali morskog pasa ovdje.